Pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako radim čokoladne raspucance. Ovdje imam 200 g otopljene čokolade za kuhanje. Dodajem 80 g otopljenog maslaca. Sedamdeset grama šećera, 2 vanilin šećera, 1 rum šećer, i prstohvat soli. Sad ću to sve dobro izmiksat. Dodajem 2 jaja. Opet ću izmiksat. U drugu posudu stavljam 200 g brašna, pola oštrog, pola glatkog. Jednu žličicu praška za pecivo. I 1 žlicu kakaa. To ću promiješat. I sad ću to sve spojiti i dobro promiješat. Posudu ću prekriti plastičnom folijom i ostavit ću tako da stoji u frižideru najmanje 1 sat. U tepsiju sam stavila pek papir. Ovdje imam kristal šećer i šećer u prahu. Uzimam komadić po komadić smjese i od njega radim kuglicu. Kuglicu ću prvo uvaljati u kristal šećer, pa u šećer u prahu. Ostatak smjese ponovo vratite u frižider dok ne budete radili drugu turu. Peć ću ih u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva oko 10 minuta. Kad raspucanci budu gotovi, ostavite ih da se dobro ohlade.